Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. Blidinje Challenge je potpuno nova dimenzija off-road utrke koja će vam donijeti vrhunski adrenalin, nezapamćeni provod i potpuno novo iskustvo. A nešto više o ovogodišnjem Blidinje Challenge-u u današnjim Vijestima Plus reći će nam gospođica Marija Vukoja Lastvić. Pa gospođice Vukoja Lastvić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama, hvala vam na pozivu. Pa evo za početak upoznajte nas malo s povješću utrka na Blidinju, otkad je to sve započelo. Pa i neke od prvih off-road utrka u BiH održane su upravo u Parku prirode Blidinje, negdje početkom 2000-ih i od tada se ta tradicija nastavila sve do danas. Tako da evo s pravom možemo reći da smo jedni od začetnika tih sportova u BiH ali šire. A vaš klub postoji već dugo godina i mnoštvo održanih utrka je iza vas, pa kažite nam kakva bude posjećenost inače na ovim utrkama? Tako je, već dugo se bavimo off-roadom. Ovo nam je u stvari 10. memorijalna utrka, ove godine smo je digli u jednu novu dimenziju na puno veći level sa stranim vozačima. Posjećenost je izuzetno dobra, zadnjih 5 godina stvarno bilježimo ogroman rast u broju i natjecatelja i posjetitelja. Prošle godine, na primjer, je utrku u 2 dana trajanja posjetilo nekoliko tisuća ljudi. Pa evo da se malo pobliže dotaknemo i ovogodišnje utrke, kažite nam kada se točno održava i što to sve pripremate? Ove godine smo program proširili na 4 dana, dakle utrka počinje u četvrtak 19.9. i traje do nedjelje 22.9. Prvi dan ćemo raditi prijave, verifikaciju vozila i jedan manji dio staze prolog za dobivanje startnog broja i dalje nastavljamo sa službenim dijelom trke koji uključuje orijentacijske vožnje, noćni dio utrke, kružnu utrku, specijalne pojedinačne ispite, tako da vjerujem da će biti jako zanimljivo i za natjecatelje, ali i za posjetitelje. A dokada traju prijave za ovu utrku i tko se sve može prijaviti? Pa prijave smo ostavili otvorene još ovaj tjedan, tako da evo svi oni koji se nisu prijavili, a žele to učiniti, mogu putem naše web stranice www.hercegprotim.com i tamo mogu pogledati sva uvjeta za vozile i raspored klasa koji ih zanima. Evo za kraj, ako imate još neku poruku za slušatelje. Pa evo, pozivam sve one koji su slobodni da dođu idući tjedan na Blidinje, sigurno će biti jako zanimljivo i zabavno. Evo, vama puno hvala što ste se odazvali našem pozivu. Hvala vama na pozivu. Pozdrav. U našim današnjim Vijestima Plus na običnom radiju gošća je bila gospođica Marija Vukoja Lastvić. Rekla nam je nešto više o utrci Blidinje Challenge, koja ove godine dobiva potpuno novu dimenziju koja će vam donijeti vrhunski adrenalin, nezapamćeni provod i potpuno novo iskustvo. A nama u nastavku slijede kratke reklame, pa potom najbolja domaća glazba.